Kreće još jedna školska godina, ali ova 2018-2019 bit će posebno zapamćena u povijesti hrvatskog školstva po početku provedbe eksperimentalnog programa Škola za život. Eksperimentalna faza od 48 osnovnih i 26 srednjih škola donijet će nove metode poučavanja i vrednovanja. Ovo je naš prvi korak, ali on nije samo prvi korak za ove 74 škole, nego je prvi korak u promjeni paradigme i usmjerenosti na budućnost svih naših škola. U povodu početka školske godine ministrica znanosti i obrazovanja Blaženka Divjak u pratnji potpredsjednika vlade Predraga Štromara i župana Stjepana Kožića obišla je osnovnu školu Miljka Trnina u Križu u Zagrebačkoj županiji, koja se prva prijavila u eksperimentalni program kurikularne reforme. I siguran sam, 100% sam siguran da ćemo mi ovaj projekat iznjedriti i da će iz tog projekta izrasti nešto lijepo i da to neće biti plesale samo jedno ljeto. Premda je uoči početka školske godine bilo najava da eksperimentalni udžbenici neće biti spremni do 3. rujna, većina njih dopremljena je u škole, a tijekom sljedećih nekoliko dana trebali bi stići i ostali. Do sutra će biti preko 80% svih udžbenika u školama, možda i 100%. Što se tiče tableta, sve škole imaju informatičke kabinete i nastava informatike se može odvijati bez smetnji, zaključila je resorna ministrica. Potpredsjednik vlade Predrag Štromar kazao je da je HNS prošle godine i ušao u vladu kako bi ostvario kurikularnu reformu. HNS i ministrica Divjak i njezin tim koji si je sama birala iznjedrili su ovu reformu. Ovo su trenuci kad političar može biti zadovoljan time što se bavi politikom. A zadovoljan je i župan Kožić, osobito činjenicom da su u županiji u program Škole za život ušle 4 škole. Istaknuo je kako županija više od 40% sredstava daje kroz odjel za obrazovanje, šport i kulturu. Ove godine izdvojeno je i 12 milijuna kuna za nabavku udžbenika. Ja sam siguran da ćemo i dalje biti spremni ulagati u obrazovanje, jer kod nas je uvijek bilo to da mala zemlja treba ulagati u obrazovanje da bi se to kroz godine vratilo. I općina Križ potpomaže obrazovanje u svojoj sredini te sufinancira školu kroz razne aktivnosti i programe. Ako govorimo o konkretnim iznosima, to je preko pola milijuna kuna godišnje. Ovo sad zadnje prvi put u povijesti općine Križ da smo sufinancirali nabavku udžbenika. Škola za život primjenjivat će se u 1. i 5. razredima osnovnih škola te u 1. razredima gimnazije, a sve učenike 5. i 6. razreda od ove godine čeka obavezna informatika prema novom kurikulumu.